Razgovaramo sa fra Alfonsom Orlić, Franjevcem provincije Svetog Jeronima sa sjedištem u Zadru, koji je gvardijan Franjevačkog samostana u Zadru. Oče Alfonso, što vi radite kao gvardijan? A to je i lako i teško pitanje. A radim ono što radi svaki redovnik i svaki svećenik redovnik, ili u svojoj kući i u svojoj crkvi ili ondje gdje me pozovu, gdje treba održati nešto što je u skladu s našim životnim pozivom. A inače, gvardijan, kad kažete baš to, to je naziv za poglavara u Franjevačkom samostanu. Poglavar u Franjevačkom samostanu je uvijek nazvan kao minister. Dakle, onaj koji služi zajednici. Sveti Franjo je tako zamišljao svoju braću ili zajednicu da bude u njoj netko tko će služiti braći da bi postigla što bolje cilj za koji su pošli. Cilj redovništva je razumljivo. Osveta, život po evanđelju, život po samostanskom po redovničkom pravilu, kod nas konkretno franjevačkom pravilu, i u zajednici koja je što više nalik na crkvenu zajednicu, da bude jedno srce i jedna duša. Jer crkva i nije drugo ako ne okupljeni Božji narod u ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Dakle, jedna zajednica koja je uvijek animirana Božjom nazočnošću, a mi jedni i druge trebamo na to sokoliti i hrabriti. Evo, to je pravi smisao. A onda se razumljivo, kao što redovito u životu, nameću tolike druge brige, tolike potrebe za uzdržavanje kuće, popravak krovova i svih mogućih drugih stvari, ali i za dnevno uzdržavanje. Evo, tako, po prilici bi se moglo reći što je to gvardijan ili onaj sluga, službenik u jednoj redovničkoj zajednici. Ovako, vi kao Franjevci ste također jedan poseban red, može se tako to nasloviti. Hoćete nam malo pobliže upoznat naše slušateljstvo, zapravo što su Franjevci, dakle kako oni rade, kako oni djeluju? Red, točno tako ste rekli, jer to su redovnički redovi. Imamo, recimo, samo da nabrojimo benediktince koji su nastali puno ranije, pa imamo Franjevce, Dominikance, kasnije razne kongregacije, takozvane redovi drugi Isusovci, Salezijanci i tako dalje. Onda imamo puno redovnica koje jednako su nekako zahvaćene ili jednim ili drugim redovničkim duhom, a imaju svoje posebne zajednice koje su imale i neke određene djelatnosti. Jedne su se bavile recimo katehiziranjem, neke školama, onda služenje u bolnicama ili slično. Franjevački red zapravo nije naš naziv. Naš je naziv Mala braća. Franjevački red je dobio takvo ime zbog praktičnih, tako reći, razloga, nakon što je Sveti Franjo proglašen svecem i on kao, jer je bio začetnik, animator cijele te zajednice, dobili smo Franjevački red. Međutim, je naš službeni naziv Mala braća. Sveti Franjo je živio u vrijeme kad je društvo bilo razdvojeno, da tako rečemo, ili na više majores i niže ili minores. Rekli bismo viši slojevi i niži slojevi. I Franjo je jako nastojao oko toga da bi njegova braća bila niži, u nižem sloju. Ili minores, dakle pučani. U jednom riječu bi se moglo to reći pučani. Ljudi koji nemaju nikakvih privilegija, nikakvih moći, bez novca, bez vlasti, bez nekakvog vanjskog ugleda ili slično, nego da svojim životom svjedoče za ono što im evanđelje nadahne. Dakle, jedan evanđelski red. I odmah na početku regule ili pravila Sveti Franjo kaže da život i pravilu male braće jest opsluživati sveto evanđelje gospodina našega Isusa Krista. Dakle, opsluživati evanđelje. Evanđelje za najšire slojeve. Nama je najbliži i najpoznatiji, dakle, na ovom biogradskom području Franjevački samostan Svetog Duje u kraju. No, rekli smo na početku kad smo vas predstavili da ste vi Franjevac provincije Svetog Jeronima. Možete nam malo pobliže objasniti što to zapravo znači? Provincija znači pokrajina. Redovnička pokrajina.
i u pojedinoj pokrajini osniva se provincija, dakle provincijalat, kao zajednica onih samostana koji gravitiraju ili su na istoj geografskoj razini ili pak imaju neke zajedničke, recimo, točke. Naša provincija konkretno se prostire od Rovinja u Istri pa do Kotora, čak dole još i u Tuzi, u Crnoj Gori, gdje su Albanci, naša braća. Sve uz primorje, uz more na otocima i primorski gradovi. To ima neko posebno značenje, baš ste uz more? A uz more zato jer mi smo bili na terenu bivše Mletačke i Dubrovačke republike. Te dvije republike su zapravo teren na kojim se naša provincija razvijala tijekom vremena, a u početku je bila puno šira. Kod nas ima sada 5 provincija, 3 u Hrvatskoj i 2 u Bosni i Hercegovini i 6. je u Sloveniji, onom što je bilo naše prijašnje područje. Tako da imamo sjedište ovdje u Zadru, Svetog Frane, onda u Splitu, u Zagrebu, u Mostaru i u Sarajevu. A postoje i braća Franjevci Koventualci, jednako tako i Trećoreci. Konkretno oni imaju samostan ovdje u Svetoga Mihovila. Evo, to su sve franjevački redovi, samo na razne načine. Još su i kapucini kojih ovdje nema u Zadru i u blizini. Bili su nekad ovdje kod Gospa zdravlja i tu je neko vrijeme bio i Sveti Leopold Mandić. Ovdje kod Gospa zdravlja, gdje je sada ona ambulanta tankerske plovidbe, ja mislim tu mora negdje biti. I taj samostančić uništen. U jednom ovako kratkom dogovoru prije ovog snimke spomenuli ste da postoje naznake da je Sveti Franjo, a Siški naravno, bio ovdje u Zadru. Da, je li baš bio u Zadru, nije 100% sigurno, ali velika, velika vjerojatnost jest. Kad je htio poći u Svetu zemlju, ukrcao se negdje na brod, možda u Anconi ili u nekom drugom primorskom gradu i na putu ih uhvatila strašna oluja i bacilo ih na našu obalu. To piše Toma Čelanski, njegov životopisac. I to su bili za nas sretni vjetrovi. Jer je jedan naš je fratar napisao jednu vrlo lijepu pjesmu, zahvaljuje bratu vjetru što je Svetu Franju bacio na našu obalu i od onda je na našoj obali počelo se razvijati, počelo taj novi pokret franjevaštva. Nastale su, kažem, tolike provincije i franjevački red se kod nas jako, jako dobro ukorijenio. Postao je jako popularan, jer inače i naš mentalitet je popularan. Jer mi smo uvijek onako među ljudima u onim najširim slojevima i najjednostavnijim ljudima. Pa i naš duh je prilično jednostavan, popularan, komunikativan. Redovito je takav naš mentalitet. A ima nas svakakvi. Da, otvoreni ste i bliski se s ljudima. Dosta surađujete, radite, zato vas vjerojatno ljudi vole. A, to vidite, neki ovako, neki onako, ali tu smo kakvi jesmo, takvi smo. Recite nam, koliko je star samostan Svetog Franje, odnosno koliko ih ima uopće? Naš je samostan ovdje, izgleda najstariji samostan uopće u našim kraljevima. Nastao je odmah u 13. stoljeću. Već je crkva posvećena 1280. Ova crkva Svetog Franje, dobro, malo je preinačena toliko puta, samo za nešto kasnije i on je toliko puta preinačivan. Međutim, izgleda da je na onom mjestu gdje su po tradiciji Benediktinke, ovdje u ovom bližnom samostanu Svetog Nikole, dale Svetom Franji neku malu potleušicu u svome vrtu i da se on tu neko vrijeme zadržavao. Evo tako, to su možda malo onako pobožne tradicije, ali svakako ovaj samostan je među prvima i odavle se onda širio franjevački utjecaj dalje. Ovo je samostan kad jako puno značio u tom širenju. Tu je bio čak neko vrijeme gvardijan i provincijal kasniji papa Nikola IV. On je ovdje organizirao bio školu. Njega izgleda Sveti Bonaventura poslao ovamo naše krajeve i tu je organizirao školu za Franjevci, kao što su Dominikanci već prije toga imali. I evo, ove godine ćemo slaviti 600. godišnjicu Dominikanskog sveučilišta ovdje u Zadru. Po prilici i tako su rodovnici ti prosjački redovi polako se širili u crkvi i širili onda ovaj upliv evanđeoskog duha svaki na svoj način.
Ovaj razgovor je s jednim posebnim povodom. Od početka korizme mi svakodnevno na Bijenom radiju čitamo meditacije uz čak knjige U svako doba molite, autora Alfonsa Milagra, koju ste vi preveli na hrvatski jezik. Kako je uopće došlo do takve, nazovimo, suradnje? O tome jako drago čuti. Ja vam zahvaljujem, jer da nisam za ništa radio, ili? Sigurno. To je tako lijepo kad čuješ da neko upotrebljava onu knjigu ili onaj posao koji si ti u što si uložio trud. A tu knjigu sam našao ovdje kod nas, u pensionatu je bila. Jako mi se svidjela jer su kratka razmatranja, tako sržna, sažeta, primjenjiva na ovaj dnevni naš život. Inače, to je autor španjolskog govornog jezika, u Južnoj Americi, u Argentini živi. I kad sam bio u Argentini tamo posjetiti braću, onda sam tražio dozvolu od autora i od izdavača da mi dopusti to prevesti. I vrlo rado su to učinili. Poslali su mi posebni dopis gdje dopuštaju da to prevedem i objavim na hrvatskom jeziku. Te su mi se meditacije ili kratka razmatranja učinile vrlo zgodnima, jer su danas ljudi u žurbi. Svi žure, svi trče, nemaju vremena ni zašto. Jedva da se i prekriže. A onda ako uhvati ovako nešto malo, to je svaka je jedno pola stranice, jeli? I to su tako zgodno, onako zapravo izreke, kao neke gnome, kao mali sažeti sadržaj dnevnog života. Na razmišljanje poslije postoji jedan dio koji objašnjava u stvari što govori se i upućuje ljude na razmišljanje, dakle da se zapitaju za neke stvari, kako su recimo postupili, odnosno kako će postupiti određenog dana. Tiče na ta pitanja, da čovjeka nekako prate. I ako ujutro dobiješ ili bilo koje doba dana jednu snažnu impresiju na jaki poticaj, jednu injekciju, recimo tako, duhovnu, onda te to prati. I ne možeš biti nekako ravnodušan. Da. Ipak te malo za sebe, vište, ja sam nešto danas čitao, danas sam nešto razmišljao, danas mi je nešto došlo do svijesti. I ako čovjeku nešto pozitivno dođe do svijesti, onda razumljivo da je to bogatstvo. Naš je život sastavljen od sitnica, a ova knjiga baš te sitnice želi nekako osvijetliti i dati poticaj. Evo, to mi je bio namisao mi je lata kad sam to počeo prevoditi, a drago mi je da ljudi to rado čitaju. Evo, već je ovo drugo izdanje. To je najbolji dokaz da su stvari vrlo vrijedne, a za mene bila mi laska da je ta knjiga već drugo izdanje dobila i da sam točno pogodio ono što ljudima treba. I zato svim i vama koji to čitate i ljudima koji slušaju želim puno, puno uspjeha i radosti. Hvala vam. Mi se moramo prije svega zahvaliti dakle vašoj maloj braći, odnosno Franjevcima iz samostana Svetog Duma u kraju koji su nas uputili na tu knjigu, dakle tu pravu riječ. No, vi ste aktivni, držite također i duhovnu obnovu. Kako i gdje se održavaju duhovne vježbe? Nekad sam... Kad sam bio mlađi, nisam ni baš toliko star, jeli, ali mlađi od sam puno više toga držao, a sada uglavnom ovako, časnim sestrama ili pojedinim grupama gdje se nađe ovako na zajedničkom jednom razmišljanju. Duhovne vježbe su zapravo vrijeme jedne intenzivnije, snažnije duhovne obnove, gdje ljudi postavljaju pitanja, životna pitanja, i na njih se odgovara, ali uvijek razumljivo na temelju evanđelja i onih dubokih životnih zasada koje kršćanstvo želi ponuditi. To je zapravo ulaženje duboko u samoga sebe, da se iznutra napravi jedna prava inventura, što sam, kakav sam, kamo idem, čemu živim, zašto radim, što još mogu dobro učiniti, gdje se još mogu dati, gdje može od mene neko biti sretniji, po meni sretniji biti. Evo, to je smisao. Iako se nutrina dobro prema evanđelju onako obnovi, onda je cijeli život puno pozitivniji, radosniji. Jer širiti je radost. Evanđelje je radosna vijest. I svaka naša propovjed, svaki nastup, svakim uvijek mora širiti radost da nas Bog voli, da smo ljubljeni od Boga i da smo pozvani baš na to da ljubav širimo jedni prema drugima.
i temelj našeg zajedništva i uvijek jedno isključivo ljubav. Dobrohotnost, želiti dobro, učiniti dobro, usrećivati drugo. Dobro je činiti dobro. Kako, evo to često spominje majka Terezija. Dobro činiti. Također, vaš crkveni zbor glasi kao jedan vrijedan i oran, recimo, zbor u Zadru. Kako vi to uspijevate? Ne uspijevam ništa, ja nemam tu ama baš ništa. Ali sam neizrecivo radostan i veseo što je tu jedna grupa mladih, tako mladih, vrijednih mladih osoba, počevši od malog zborovođe, malog ćemo reći ako sada maturant, Ivice Repušića, koji je jako nadaren dečko, tako, i njegovih kolegica i kolega. Sve su to mladi uglavnom, a s njima oni prijašnji pjevači koji su ovdje bili, malo stariji, djeluju tako jedinstveno, tako zgodno, tako međusobno povezano, da je to ne klapa, nego da je to crkveni zbor, dakle jedna zajednica koja je animirana nečim lijepim svetim, pjevanjem u liturgiji. To je najljepše što može biti. Tako mi je drago vidjeti te mlade ljude, dečke i curice. Uglavnom su to srednjoškolci, jeli? A ovi stariji su već ljudi koji su prije već živjeli u ovom ambijentu, recimo crkvenog zbora kod nas. Jeli? I ja sam neizrecivo radostan i veseo vidjeti te mlade ljude ovako, zanesene za lijepo. Pjevaju, koliko oni pjevaju, koliko vježbaju. Ja im se divim. Upravo im se divim. I nastojimo s njim onako što jednostavnije, po franjevačku, prijateljski, domaće, ili da se tu osjećaju ugodno. I bitno je kod toga, i to im želimo jako i naglasiti, i nastaviti oko toga, da bi imali ovaj osjećaj crkvenosti. Znači, ja ne dolazim na pjevanje, ni zato da se istaknem. Pjevam u crkvi ne zato da dobijem ovo ili ono, da bude na ovaj način privilegiran, tako, nego da sudjelujem u crkvenoj liturgiji, u tom zboru vjernika. Na taj način doprinose oni sa svoje, jer svaki je dužan dati ono što ima. Ako neko zna lijepo pjevati, neka doprinese svojim pjevanjem zajedničkoj liturgiji. Evo. I imaju zapaženih uspjeha, kao što ste rekli. Evo, baš ovaj naš mladi zborovođa Ivica jednom svojom skladbom jako uspio u Splitu, da su bili crkveni zborovi, duhovna ta glazba, dobio je drugu nagradu tamo. Evo, sada će ovdje imati, baš na Svetog Josipa će imati kod nas koncert ovdje i na drugim mjestima. Ali iznad svega je to što su mladi entuzijasti za lijepo. Fra Alfonso, ja vam se iskreno zahvaljujem na ovom razgovoru i eto što da vam poželim osim puno zdravlja i ljubavi. Hvala lijepa.